اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Raduju se u sreći svakog svog brata. Oni se čvrsto drže jedan za drugog, baš kao što kaže Muhammed a.s. u hadisu koji prenosi Buharija. Muslimani su, kaže a.s. kao zidovi jedne zgrade koji se međusobno drže, ili kako stoji u drugom hadisu koji također prenosi Buharija, primjer muslimana u njihovoj ljubavi i pažnji sličan je organizmu čiji dijelovi podjednako osjećaju boli ako samo voli jedan organizam. I upravo zbog svega ovoga svaki od nas mora biti svjestan ispunjavanja obaveza, mora biti svjestan odgovornosti za svoju braću, mora uložiti sve od sebe za ublažavanje nevolja svoje braći, mora znati da je to dug za koji je odgovoran, treba znati da je to emanet koji mora izvršiti. Pred nama uvijek stoje riječi Muhammed a.s. koji glasi: musliman je muslimanu brat, on mu ne čini nepravdu niti ga napušta. Ko se nađe pri ruci svome bratu kad mu bude potrebno, Allah će se naći njemu u pomoć. Ko od brata otkloni nevolju na ovom svijetu, Allah će njemu otkloniti nevolju na sudnjem danu. Ko pokrije mahanu svog brata, Allah će pokriti njegove propuste i njegove mahane na danu sudnjem. Draga braćo, današnje vrijeme je puno nevolja i nedaća. Ovo je vrijeme u kome se događaju mnoge ružne stvari. Čovjek se gotovo izgubio u ovom vremenu i prostoru. Gotovo da je zaboravio i na samog sebe, na svoju porodicu i na ljude oko sebe. Zla su zavladala svuda. Zla kao što su kocka, alkohol, droga, pljačka, krađe, ubistva, silovanje, razvrat i blud, svuda su prisutni. Nemoral, dakle, svih vrsta, gotovo da je ušao u svaku poru ljudskog društva, u pojedinca, u porodicu, u društvu u cjelini. A mi samo konstatujemo to stanje. Svaki dan brojimo ubistva, silovanja, pljačke, brojimo ubijene, opljačkane, brojimo drogirane, brojimo djecu i maloljetne koji su ogrezli u svim ovim porocima. Brojimo i čekamo da to neko drugi dođe i riješi. Brojimo i čekamo kao da se ne radi o našoj djeci, ne radi se o djeci naših rođaka i naših prijatelja. Čekamo da neko drugi odgoji našu djecu, da neko drugi brine o njihovom životu i zdravlju, a ona su plod naše ljubavi i kao takva bi onda morala i trebala biti i naša svakodnevna briga. Međutim, kada se pojave institucije i ustanove koje nam žele pomoći, prije svega u sprečavanju da dođe do neželjenih posljedica, kada žele da nam pomognu u odgoju i obrazovanju naše djece, kada žele da nas oslobode i materijalnih troškova i našoj djecu omoguće ugodniji boravak, sačuvaju ih od svakodnevnog putovanja u autobusima, mi to iz samo nama znanih razloga odbijamo i ne prihvatamo. Pruženu ruku pomoći u odgoju i obrazovanju naše djece, pruženu ruku pomoć u olakšavanju našim ljudima koji su u teškom stanju, izgleda da nećemo da prihvatimo. Mi ne želimo dobro izgleda ni sebi ni svojoj djeci, jer umjesto da naše dijete odmah poslije nastave uđe u zagrijan dom, da se u toplini doma odmori i uči, mi ga prepuštamo na po nekoliko sati luta po kafićima i ulicama
čekajući autobus udaljena mjesta od ovog grada. I naši povratnici u susjednim opštinama imaju mogućnost da svoju djecu besplatno smjeste u dom u Goraždu, da se ovdje u Goraždu školuju, ali oni izgleda vole da se njihova djeca izlažu raznim porucima i opasnostima. Draga braćo, mi smo nekoliko godina obilazili razne organizacije, molili da dođu u Goražde i otvore dom za djecu siromašnih roditelja, djecu povratnika iz okolnih opština, djecu koja vozare iz udaljenih mjesta, kako bi olakšali našim džematljama školovanje njihove djece, kako bi materijalno im pomogli. I kada smo uspjeli sa fondacijom Sulejmanija iz Turske otvoriti dom, suočili smo se sa problemom da naši ljudi vole da im se djeca potucaju po autobuskim stajalištima dok čekaju autobus, da po nekoliko sahata provode u kafanama, da po nekoliko sahata provode u vožnji od škole do kuće i od kuće do škole, da se smrzavaju na putu i umjesto da uživaju u toplini doma i vrijeme provedeno u vožnji, provedeno u učenju. Naša braća iz Turske su s punom odgovornošću shvatila poruke iz naprijed citiranih hadisa, da su muslimani braća, da se brat musliman mora brinuti za svog brata, da musliman treba ukloniti poteškoće i nevolje svom bratu, da mu treba olakšati teret i pružiti mu svaku pomoć. I upravo iz ljubavi prema nama, iz želje da olakšaju našim muslimanima, otvorili su u mnogim našim gradovima naše domovine domove za učenike i studente, nudeći besplatan smještaj i ishranu, nudeći pomoć učenju, pružajući odgoj i stvarajući radne navike kod djece, kako bi sutra bili dobri učenici, dobri ljudi, korisni sebi, svojoj porodici i roditeljima i društvu u cjelini. I zbog svih ovih mogućnosti koje imaju naši ljudi, kada su pitanje njihova djeca i pomoć njihovom školovanju, nemaju danas pravo da se žale, da pišu po novinama kako njihova djeca moraju svaki dan da pješače po nekoliko desetina kilometara i slično, jer Islamska zajednica u suradnji sa općinom Goražde i Ministarstvom za obrazovanje ovog kantona i fondacijom Sulejmanija iz Turske osigurala je uslove i pomoć za djecu u njihovom stanovanju i ishrani. Želim odgovorno sa ovog mjesta reći da iza ovog projekta stoji Islamska zajednica, da djeca koja borave u ovim domovima širom ne samo Bosne i Hercegovine, već cijelog svijeta, nisu izložena nikakvoj indoktrinaciji ili bilo kakvom neprimjerenom utjecaju. Jedino što ta djeca ne mogu u domu raditi, a jeste da unose alkohol, drogu, ne mogu pušiti i piti, ne mogu dolaziti u kasnim noćnim satima. Ako je ovo problem za naše roditelje što im to djeca ne mogu raditi, pa iz tog razloga ne žele dati djecu u dom, onda nek se oni pozabave šta će biti sutra s njima i budućnostu njihove djece. Iz ovog se vidi koliko se brige posvećuje samo odgoju djece, jer se žele sačuvati i spasiti od svih zala koja su gotovo okupirala našu djecu i društvo. Ali ako je našim roditeljima, čija djeca umjesto vozarenja po nekoliko sati ili pješačenja mogla naći mjesto u ovim domovima, draže da izlažu svoju djecu mnogim neugodnostima, da čekaju autobuse, da provode vrijeme po kafanama i da se nedolične stvari događaju, onda nemaju pravo da kritikuju bilo koga što će im se desiti i što im se dešavaju neželjene stvari od njihove djece. Draga braćo, mi vas pozivamo da prenesete naš poziv
braći i sestrama, pogotovo onima čija djeca vozare iz udaljenih mjesta, kao što su Prača, Brzača i Berić, kao i onima koji se vratili u okolne opštine da se mogu javiti u domu Goraždu i tako olakšati i sebi i svojoj djeci. Podsjetit ću vas da su kroz ove domove prošli mnogi današnji najodgovorniji ljudi u samoj Turskoj, koji danas uspješno, kako vidimo, vode zemlju koja svakim danom ostvaruje sve bolje i bolje rezultate u razvoju i predstavlja najsvjetliji primjer u svijetu. Uvidjevši naše probleme i situaciju u kojoj se nalaze mnoge naše porodice, spoznavši probleme školovanja i odgoja djece, naših siromašnih roditelja i onih koji se vratili, a vođeni uputama Kur'ana i Hadisa, naša braća iz fondacije Sulejmanija iz Turske žele ispuniti svoju obavezu pomoći braći u Bosni i Hercegovini u otklanjanju njihovih poteškoća shodno Hadisu Allahovog poslanika, o kome on kaže: muslimani su kao jedno tijelo, pa kada voli samo jedan dio tijela, on osjeća cijelo tijelo. Ovakvih domova je i u Sarajevu, i u Mostaru, i u Bihaću, i u Tuzli, dakle svuda u kojima borave djeca. I dok ovdje od mogućnosti da se smjesti 40 djece, svega 5-6 djece ima u domu, u Kapnju gdje se može smjestiti 30, 100 i više roditelja traži da smjesti svoju djecu tamo. Zato, draga braćo, prihvatimo ispruženu ruku naše braće i prihvatimo njihovu pomoć koju nam nude za smještaj djece, kako bi lakše prevazišli naše probleme i našu djecu odgojili u zdravoj atmosferi, bez zala koja su neka od njih već upala, bez opijanja drogom i alkoholom, bez pušenja, bez nemorala i opasnosti koje on nosi. Ne dozvolimo da i buduće na stranicama naših novina ili stranicama interneta čitamo o silovanju naših djevojčica, da nam maloljetnice ostaju trudne, pa i u ovom gradu idu i obavljaju abortuse, da se dešavaju spolni odnos između maloljetnih mladića i djevojčica koje se još vode kao djeca, da nam maloljetnici i oni stariji provaljuju, pljačkaju radnje, kuće i mnogo još toga. I draga braćo, na kraju zapamtimo dvije poruke koje nam je ostavio poslanik Muhammed a.s. Svoja dva hadisa kojima kaže: ma nahara validun valadun afdalu min edebin hasanin. Lijep odgoj je najvrijednije nasljedstvo koje roditelj može ostaviti svom djetetu. U drugom hadisu kaže: nije ti neprijatelj čovjek koga u borbi ubiješ i stekneš slavu, postaneš gazija i heroj. Ili on tebe ubije pa postaneš šehid i zaslužiš džennet. Pravi ti je neprijatelj tvoje neodgojeno dijete koje iz tvoje kičme poteče. Mi smo svjedoci, dakle, mnogih slučajeva gdje su roditelji prolazili kroz mnoge teškoće i boli, pa neki sami sebe oduzimali živote zbog nevolja i problema koji su im nanijela njihova neodgojena djeca, i to nerijetko zbog njihovog nemara i nebrige za odgojem svoje vlastite djece. Zato je bolje da brinemo sad i da spriječimo ulazak u nemoral, zla i loša djela, nego da brinemo kad zapadnu sve ove probleme, jer tad nam obično bude kasno. Na kraju, milostivi Allah, smiluje se svima nama, a posebno našoj djeci, osvijetli razum naših roditelja, kako bi shvatili svoju obavezu odgoja i obrazovanja svoje djece, uli snagu da iskoriste mogućnosti koje im se nude, kako bi olakšali sebi i svojoj djeci. وإن أحسن الكلام لك النزاع كلام الله العزيز لنا كما قال الله تبارك وتعالى في نفس الكلام: وإذا سمعتم القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله